Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Vrijeme je za pregled tjednih događaja. Ostanite s nama i doznajte što je obilježilo tjedan iza nas. Projekti vrijedni više od 18,5 milijardi kuna, koliko je Savjet za Slavoniju, Baranju i Srijem osigurao do 2023. godine za to područje, trebali bi donijeti razvoj istoku Hrvatske. Do sada je ugovoreno 8,5 milijardi kuna, a od posljednje sjednice Savjeta u rujnu ove godine ostvaren je porast ugovaranja projekata na području 5 slavonskih županija od 616 milijuna kuna. Dio naravno dolazi i u Virovitičko-podravsku županiju. S tim su se podacima članovi vlade pohvalili na 7. savjetu za Slavoniju, Baranju i Srijem, koja je proteklog tjedna održana u Pakracu, a u fokusu su bila kapitalna ulaganja u zdravstvo i razvoj kontinentalnog turizma. Jedan je od gradova koji je pretrpio najveće štete u domovinskom ratu, a danas piše neku novu, ljepšu povijest. Pakrac je lani privukao najviše novca iz europskih fondova prema broju stanovnika, a brojnim projektima gradska vlast pokušava razviti infrastrukturu i gospodarstvo. U našem gradskom proračunu još uvijek postoji stavka uklanjanje ruševina. Svi mi težimo da budemo što razvijeniji i ovaj savjet, ova pomoć svih ministara, ministarstava je u ovakva mjesta, a prvenstveno Pakrac, naravno dobrodošla. Zahvaljujući Savjetu za Slavoniju, Baranju i Srijem u posljednjih godinu i 8 mjeseci za projekte u 5 slavonskih županija osigurano je 8,5 milijardi kuna. A to je, čulo se na sjednici Savjeta u Pakracu, 45% od ukupno raspoloživih sredstava za Slavoniju do 2023. godine. Računica je jednostavna, još 10 milijardi kuna iz ove financijske perspektive je na raspolaganju za 5 slavonskih županija. Na svima nama je da se ta sredstva ne samo ugovore, nego u konačnici realiziraju i isplate. U okviru razvojnog sporazuma za područje Slavonije, Baranje i Srijema, koji je potpisan krajem srpnja ove godine u Vinkovcima, osiguran je novac za 29 projekata. Neki se već provode, a postoji mogućnosti povećanja vrijednosti projekata, ali i realizacije novih. Zaista mislim da smo veliki posao učinili, ali da je još veći posao na neki način pred nama, posebice kad govorimo o provedbi ovih ugovorenih projekata i svega onoga što nam slijedi u 2019. i 2020. godini, a to je sigurno jako puno prije svega posla. Dobar je posao ove godine, istaknuto je na savjetu, obavilo i Ministarstvo poljoprivrede, posebice u ruralnom razvoju. Preko 600 milijuna kuna generalno u cijeloj državi. Za nerazvrstane ceste, negdje oko 350 za vodovode i negdje 1,5 milijardu sa petkom će biti za društvenu infrastrukturu. U petak potpisujemo ugovore za vrtiće, u prvoj fazi i sad u ovoj drugoj, od ukupno nekakvih 180 vrtića, 49 će biti u Slavoniji. Naglasak 7. savjeta za Slavoniju, Baranju i Srijem bio je na razvoju zdravstvenog sustava i kontinentalnog turizma. U posljednjih godinu dana, rečeno je, u zdravstveni sustav 5 slavonskih županija stiglo je gotovo 390 milijuna kuna. Cilj im je poboljšati učinkovitost pristupa dnevnim bolnicama i dnevnim kirurgijama te primarnoj zdravstvenoj zaštiti te ulagati u specijalizaciju medicinskog osoblja. Ovdje šaljem poruku svima, kontrolirat ćemo, jer nažalost imamo informacija da se ulaže, a da se na tim strojevima ili tim prostorima neće raditi. Evo, toga se bojimo, ja govorim o zdravstvu, ne ulazim u druge projekte i to ćemo maksimalno kontrolirati, upravo zato da tu količinu novca koju imamo za zdravstvo, a nažalost nemamo je puno, što racionalnije koristimo. Uz to, u sklopu projekta Slavonija, Baranja i Srijem objavljen je poziv zahvaljujući kojemu Klinički bolnički centar Osijek može dobiti bespovratnih 30 milijuna kuna. To je 30 milijuna kuna za pripremu projektno-tehničke dokumentacije kao projekta strateškog za Slavoniju kad govorimo o zdravstvu za sljedeće financijsko razdoblje. Rok za prijavu projekta je 15. ožujka 2019. To smo raspisali u dogovoru s Ministarstvom zdravstva. Ćemo raditi zajedno na pripremi ovog samog projekta. Turistički je sektor ove godine, naglasio je ministar Gari Cappelli, ostvario najuspješnije rezultate u povijesti. 105 milijuna noćenja, 19,5 milijuna gostiju i prihodi od 12 milijardi eura, gotovo 10% više nego lani. Savjet sada sve napore usmjerava, naglašeno je, na razvoj kontinentalnog turizma, posebice u slavonskim županijama.
prije 100 godina u Lipiku se dolazilo negdje oko 5000 turista dakle, na lječilišni turizam, a sad negdje smo na razini upravo između 4 i 5000 turista, oko 60000 noćenja. Ja se nadam da će doći na onim brojkama iz 89. godina kad smo negdje ostvarili oko 113000 noćenja, pa sam siguran da ovaj potencijal koji imate vi tu u ovoj županiji će isto tako doći do velike važnosti i njegovog ponovnog razvoja. Razvoju turističke ponude na kontinentu mogao bi doprinijeti i program Proizvodi Slavonije, Baranje i Srijema koji će se provoditi po uzoru na već postojeći program otočkih proizvoda i koji će promovirati proizvode istoka Hrvatske. Uz to, u posljednje tri godine naglašeno je Ministarstvo turizma i Hrvatska turistička zajednica uložili su 37,5 milijuna kuna u razvoj turizma na tome području. Čini mi se da će u kombinaciji sa mjerama koje se provode na demografskoj politici, na politici jačanja gospodarstva, omogućavanja privatnih ulaganja, na kraju doći do poruke da će što veći broj naših ljudi ostajati u Hrvatskoj, osobito u Slavoniji. Sljedeći savjet za Slavoniju, Baranju i Srijem održat će se na proljeće sljedeće godine u Novoj Gradišci. Tradicionalnom blagdanskom zabavom obrtnici i gospodarstvenici općine Pitomača obilježili su kraj još jedne poslovne godine. Bila je to prilika za zbrajanje i oduzimanje svih poslovnih uspjeha, razmjenu iskustava u poslovnoj praksi, ali i dodjelu priznanja obrtnicima za jubilarne obljetnice zasluženog rada. Slavko Vranek iz Pitomače obrtnik je koji punih 35 godina posluje u svojoj autolimarskoj radionici. Na tradicionalnoj obrtničkoj zabavi koju organizira Udruženje obrtnika općine Pitomača, prilikom preuzimanja zasluženog priznanja prisjetio se svojih početaka te uspona i padova u radu. Danas kaže, ništa ne bi mijenjao, no čini se da će njegovim odlaskom u mirovinu nestati i njegov obrt. Mladih sve manje. U zadnjih ne znam koliko u mojem obrtu nije baš se nešto u mojoj grani, ne, nije se nešto tu obnavljalo. Mladi baš nisu zainteresirani za ovaj posao. Iako je kraj godine simbolično podvlačenje crte u poslovanju, skup obrtnika na istom mjestu uvijek je i prilika za ukazivanje na probleme i poteškoće s kojima se treba suočiti u narednom razdoblju. Mislim da je najveći problem, a ne znam da su toga naši političari svjesni, kadrovski problemi, oni su sad trenutno gorići problem kako obrtništvu, tako i maloj privredi. I ne vidim tu neka rješenja koja se nudi ni sada, a ni u budućnosti. Tako da tu ima cijeli niz mjera koja se moraju promijeniti kako bismo zadržali kadar u Hrvatskoj, jer jednostavno se naše firme vrlo teško mogu boriti sa stranim firmama. Kao prvo, da se pojednostavni procedura tih svih papirologije, svih tih davanja i tak dalje. Ne? Ima davanja koja nemaju veze s obrtom, a moramo ih plaćati. Zbog svega toga zaključuju da samo zajedničkim djelovanjem i dobrim prijedlozima država donošenjem novih zakona obrtnicima može olakšati poslovanje. Ako se ne pomognemo sami, teško da će nam iko pomoći. Jel? I pogotovo ako ne znamo način i nekoga ne tražimo sa konkretnim prijedlozima kako nam pomoći. Znači ima ljudi po ministarstvama, vladi koji žele vjerojatno obrtnicima pomoć, međutim ako ih mi prepustimo samo inicijativno da oni određuju ciljeve koji možda nama nisu prioritetni, sami smo se krivi. Prvi pozitivni razgovori već su odrađeni, ističu obrtnici, a prioritet je sačuvati kvalitetnu i obrazovanu radnu snagu. Onda ispada da naši studenti studiraju besplatno, da ih naše firme praktični izučavaju skoro besplatno, da bi njemačka privreda dobila mlade, pametne i ispraksirane djelatnike. Tako da tu jednostavno se mora pronaći model, a modela postoji. Usprkos poražavajućim statistikama odlazaka mladih trbuhom za kruhom i vječitom borbom poduzetnika za boljom gospodarskom klimom u zemlji, kraj godine i zaključak blagdanske zabave Udruženja obrtnika općine Pitomača ipak je optimističan. Svaki poduzetnika, to su obrtnici i privrednici, pogotovo mala privreda, ulazi u posao optimistično, jer da ulazi pesimistično, onda bi zatvorio firmu. Pa ja, ako budem zdravlje služio, idem optimistično, a sad po pitanju obrta, to bi trebali pitati mlađe kako oni idu, a ja još malo i gotovo, gasi se obrt i gotovo, penzija i kako bude.
Uz čestitke svim laureatima za uspješno dugogodišnje poslovanje i dobar vjetar u leđa u novoj poslovnoj godini, obrtnička zabava završila je revijom frizure i glamuroznom modnom revijom domaćeg butika, te zanimljivim prijedlozima kako zablistati u nadolazećoj novogodišnjoj noći. I ove godine Ministarstvo unutarnjih poslova, pa tako i Policijska postaja Virovitica u suradnji s gradom Viroviticom, provodi operativnu akciju Mir i dobro. Tom se akcijom, koja traje od 15. prosinca do 8. siječnja, upozorava građane, ali i djecu na opasnosti od nestručne i nepropisne uporabe pirotehnike tijekom predblagdanskog i blagdanskog razdoblja. Bliži se kraj godine i dolazi razdoblje blagdana, a time započinje i vrijeme uporabe pirotehničkih sredstava. Da to nije primjeren način izražavanja veselja, upozoravaju iz Virovitičke policijske postaje i grada Virovitice, koji i ove godine provode akciju Mir i dobro. S obzirom da nam se približavaju božićni i novogodišnji blagdani, znamo tko je najveća opasnost i nije nikad na odmet ponoviti. Evo, ja pozivam ovdje javno roditelje da razgovaraju sa djecom da pucanje nije način izražavanja veselja. Ja bih samo zamolio, znači, roditelje da budu uzor svojim djetetu, da se ponašaju na primjeran način, pogotovo u ovo blagdansko raspoloženje i korištenje petardi. Da im zbilja ima drugih načina zadovoljštine i prikazivanja veselja i svega toga radosti za božićne i novogodišnje blagdane. Akcija traje od 15. prosinca do 8. siječnja. Djeca nemaju iskustva i nerijetko se dogodi da pirotehničko sredstvo ne odbace dovoljno brzo, što najčešće rezultira ozljedama ruku. U Virovitici za sada, na sreću, nije bilo takvih slučajeva. Zahvaljujući dobrom radu policije, ja bih rekao korištenje pirotehničkih sredstava, svake godine je sve manje i manje. Naravno nam je želja da se smanji do kraja, ali, kažem, to je teško očekivati s obzirom da će toga uvijek biti, ali ono što možemo sad, dok zakon to dozvoljava, možemo se svi zajedno potruditi da to bude prije svega sigurno i da se to održava samo u vremenu kada je to zakonom propisano, odnosno i na mjestima gdje je zakonom propisano. Od 27.12. do 1.1. je dozvoljena uporaba pirotehničkih sredstava. Znači, tu je dozvoljena, a od 15.12. je dozvoljena prodaja. Znači, samo prodaja. Upozoravaju da djeca mlađa od 14 godina ne smiju koristiti niti pirotehniku prve kategorije, a prema zakonu o eksplozivnim tvarima novčana kazna je od 1000 do 3000 kuna za roditelje i skrbnike djece koja upotrebe pirotehnička sredstva. Nezakonita je, ističu, i upotreba vatrenog oružja. Bilo kako neprimjereno korištenje oružja u svrhu slavljenja je znak gluposti, ja bih rekao i pokvarene namjere, i apsolutno ću podržati najstrožije kažnjavanje i oduzimanje oružja svima onima koji budu iskoristili svoje osobno naoružanje ili lovačko ili sportsko za bilo kakvo oslavljanje, s obzirom da svaki metak koji završi u zraku ima i svoju silaznu putanju. Tako da kod toga, evo, apsolutno podržavam policiju u tom poslu. Posebno se apelira na građane da ne koriste pirotehniku u blizini škola, bolnica i sličnih ustanova, te da pirotehnička sredstva ne bacaju prema skupinama ljudi i ne koriste ih u blizini životinja. Moramo malo voditi računa i o drugim našim sugrađanima, prije svega mislim o starijima i tako dalje, ali prije svega voditi računa i onim, ono što imamo doma, to su naše male životinje, prije svega mislim na pse i mačke, s obzirom da u tim danima stvarno su javljaju veliki problemi kod vlasnika tih ljubimaca i kod naših, ja kažem, kućnih ljubimaca. Koji ipak proživljavaju veći stres nego ljudi. Pucnjava nije obilježje božićnih blagdana, stoga u miru dočekajte najveselije razdoblje u godini. U dječjem vrtiću Potočnica u Pitomači narednih 30 mjeseci odvijat će se vesela i zanimljiva atmosfera. Provodi se ondje projekt Igraonice sreće, koji će mališanima omogućiti svakodnevnu zabavu i učenje uz zanimljive sadržaje. Kroz 5 različitih radionica upoznaće prirodu, likovnost, glumu, glazbu i sport. Sve to zahvaljujući bespovratnim sredstvima Europskog socijalnog fonda i bezuvjetnom podrškom općine Pitomača.
Igraonica sreće za sva mala nasmješena lica dječjeg vrtića Potočnica u Pitomači krenula je s provođenjem. Djecu u dobi od 3 do 7 godina u poslijepodnevnom programu očekuju brojni zanimljivi sadržaji. Tu bude, znači, u kućine ukupno 5 radionica i to su eko radionica, igraonica, dakle dramska, glazbena igraonica, sportska i sad evo, igraonica Mali čuvari prirode, kojom će se podizati ekološka svijest mališana. Dječji vrtić Potočnica tijekom 2018. godine postao je ekovrtić. Stoga su preduvjeti za razvoj ekološke svijesti kod mališana već stvoreni. Teta Kristina ih kroz radionicu mora samo njegovati. Ovo je zapravo idealno vrijeme kada se kod djece treba razvijati ekološka svijest, da kako bi kasnije u životu bili osjetljiviji upravo za takva pitanja, za očuvanje prirode. Kroz radionicu djeca će moći upoznavati, istraživati prirodu, svijet koji ih okružuje, znači biljni, životinski svijet. Aktivnosti će se nadovezivati na godišnja doba, s obzirom da svako godišnja doba ima svoje specifičnosti, pa ćemo mi prema tome i planirati naše aktivnosti. Tu su i glazbene aktivnosti, u kojima mališane očekuje puno zabave, pjesme, plesa i veselja. Glazbena igraonica osmišljena je da djeca, znači, kroz razne igre, aktivnosti, igre s pjevanjem, brojalice, recitacije, učenje pjesmica i sam, znači, dodir sa raznim glazbenim instrumentima, omogućavamo stjecanje spoznaja o raznim zvukovima koji nas okružuju, osluškujemo te zvukove, imenujemo, dakle učimo na razne aktivne načine. Osim ljubavi prema prirodi i pjevanju, odgojiteljice putem radionica djeci ugrađuju i razvoj koncentracije i mašte. Neki od njih možda jednog dana postanu glumačke ikone. Pokušat ćemo približiti djeci kvalitetne sadržaje iz književnosti, znači naše lijepe priče, bajke, poeziju i tako približiti kazalište djeci. Poticat ćemo individualnost, kritičko mišljenje, jer recimo dok radimo scenografiju, kostime, osmišljavamo samu pozornicu, potreban je dijalog i suradnja među djecom. Za provođenje igraonice sreće preduvjeti su stvoreni. 16 nasmijanih i ljubaznih odgojiteljica svakodnevno brine o 152 veselih mališana. Kvalitetno provedeno poslijepodne zasigurno će na mnogima ostaviti traga. Naše tete nisu samo tete čuvalice, nego su tete koje doista su tete odgajateljice i tete koje brinu, dakle, o, ja bih rekla, psihofizičkom razvoju naših najmlađih, naše djece, jer znademo, dakle, da su prve godine djetetova razvoja najvažnije za njegov psihofizički razvoj i naravno da o podražajima, dakle, vanjskima, u mnogome ovisi na koji način će se djeca razvijati. Projekt vrijedan nešto više od 800.000 kuna podržava i općina Pitomača, u čiji je razvoj kroz brojne projekte tijekom prošle godine uloženo više od 20 milijuna kuna, a nadaju se i dodatnom poboljšanju demografske slike. Za zadnjih 4 mjeseca smo u plusu oko 20 djece i to me također raduje, ali me veseli i činjenica da smo, evo i, jer zapravo da pogledate da ne može bez gospodarstva. U ovom trenutku na području općine Pitomače, zapravo općina Pitomača je samim tim krenula u investicije velike. Tako će u poduzetnički inkubator uskoro useliti 20 novih poduzetnika, a povećanje broja novih radnih mjesta očekuju i u sadašnjim poduzećima, zbog čega se nadaju priljevu stanovništva, ali i porastu nataliteta. Igraonica sreće samo je jedan u nizu od mnogih pozitivnih sadržaja te općine. Trgovački centri posljednjih nekoliko dana vrve. Gužva je jer se svi pripremaju za najljepše doba u godini. Kupuju se svječice, lampice, ukrasi, božićna drvca, hrana i kolači. Kako se pripremaju Virovitičani i koliko će ove godine potrošiti, doznajte u nastavku. Jedni skromno, drugi u raskoši. Svatko prema svojim mogućnostima. Tako će Virovitičani provesti ovogodišnje blagdane. Jeste obavili predblagdansku kupovinu? Pa, otprilike. Već je tu neku blizu. Još malo neke, nešto onako sitno i bit će okej. Okay. To kod nas je ženski posao, to nije muški posao. Mi, muški posao je da ženama damo novce, a one da kupuju sve što treba za blagdane. Pa, još nisam sve, ali
na tim. Kupujem pomalo. Na što se najviše troši? Pa na djecu, na najmanje. Gledamo da imamo svega pomalo. Špeceraj. Špeceraj smo najviše uzimali i neki tepih supruga uzela. I... Troši se na poklone, igračke, nakite, hranu, piće i tako. Općenito što se troši u domaćinstvima. Sve u skladu s mogućnostima. Dok jedni smatraju da i Virovitičani zbog krize paze koliko kupuju, drugi misle da ima mnogo onih koji pretjeruju. Mislim da da. Kaže, nema se novaca, a troši se jako. Previše. Mislim da su skromni. Zašto? Pa takva su vremena da nema novaca i onda svako gleda da prođe što jeftinije. Barem tako gledaju virovitički umirovljenici. Penzioneri slabo troše. Ne znam, 500 kuna u vrh glave. Neću potrošiti puno jer sam sam. Sam, onda ne treba. Pa na hranu malo kolači, tako. Drugo. Dok će jedni blagdane provesti u obiteljskom okruženju, toplini doma, uz smijeh, radost i veselje, drugi će najljepši blagdan u godini provesti sami. Gledat ćemo televiziju, čitat ćemo novine i zabavljat se s prijateljima. Samoća je teško, znate. Onda mislim, do sad to sve bilo ljepše, ono, obavljeno. Kad supruga bila živa i tako, ali sad sam, teško mi je. Ne znam, neće biti radostan Božić kao do sada. Podsjetnik je to da se zapitamo u koliko sreće, radosti i veselja uz naše najmilije danas imamo prilike uživati. Jer već sutra, tko zna što nas čeka. U Virovitičkoj gradskoj knjižnici i čitaonici Virovitičanima je predstavljen plan održavanja platana pored crkve Svetog Roka, ali i jedna novina. Zeleni katastar grada Virovitice, koji je izrađen prije nešto više od mjesec dana, s ciljem kvalitetnog upravljanja zelenilom. Kako bi obnovili urbanu infrastrukturu i zelene nasade, grad Virovitica provodi nekoliko mjera. Najnovija mjera je ulaganje sredstava u održavanje postojećih te podizanje novih elemenata zelene infrastrukture koja će gradu dati novi izgled. A kako bi se tim aktivnostima upoznali građane, održana je javna tribina na kojoj je predstavljen zeleni katastar grada Virovitice. Ovo je prilika da ljude upoznamo sa zelenim katastrom i da kažemo ljudima da mogu sudjelovati i u takozvanoj revitalizaciji našeg grada, gdje ćemo mi objaviti za sva posađena stabla, osim njihovog položaja samog točnog, jer svako stablo ima svoj položaj, o vrsti stabala kojim se radi, njihovim nazivima i zahvatima koji će se na pojedinim stablima raditi. Ideja zelenog katastra je u stvari da omogući upravljanje zelenilom, prvenstveno stablima na području grada, na način da ako želite upravljati nečim, onda morate prvo znati s čime upravljate. Dakle, morate napraviti katalogizaciju svih objekata, u ovom slučaju prvenstveno stabala kao dominantnih objekata koji su obuhvaćeni zelenim katastrom. Zeleni katastar grada Virovitice je trenutno u početnoj fazi, a drugi je to takav projekt u Hrvatskoj. Cilj katastra je sustavno planiranje svih aktivnosti u prostoru koje su vezane uz održavanje zelenih površina i objekata. Trenutno se on nalazi u početnoj fazi kada smo u bazu uključili gotovo 2700 objekata, a radi se prvenstveno o stablima, radi se o grmovima koji žine pravu zelenu infrastrukturu, ali isto tako i o ostalim komunalnim objektima koji čine zelenilo, odnosno prostor zelenina grada Virovitice. Katastar je izrađen kako bi građani mogli pratiti zahvate na pojedinim stablima, a zainteresiranim građanima predstavljen je i plan održavanja platana pored crkve Svetog Roka u Virovitici. Koristimo prilike da ovdje prezentiramo ono što je bilo već jedanput rak rana, ja bih rekao, a to je orezivanje platana, s obzirom da platane imaju svoju funkciju i da se nalaze u neposrednoj blizini našeg najvrijednijeg sakralnog objekta u gradu, naše crkve Svetog Roka. Evo, došlo je vrijeme da se na njima izvrši određena revitalizacija kako bi one mogle funkcionirati dalje u prostoru, znači i kako bi mogle dalje te platane predstavljati najljepši dio našeg grada. Orezivanje platana planira se sljedeće godine, a zadnji puta to je napravljeno davne 1995. godine. Ako vi
preventivno odradite neke radnje, onda ćete imati puno manje problema što se tiče kurative, što se nažalost vidjelo i u parku u Virovitici, jer situacija nije bila idealna. Ista vam je situacija kad kupite novi auto i ne odvedete ga 100.000 km kod servisa, nažalost od njega neće ostati puno. Na taj način isto moramo uvesti zapravo plansku njegu u gradovima, ne samo u Virovitici, nego i u Hrvatskoj. Za vrijeme padalina vlaga oštećuje obnovljena crkvena pročelja, a lišće zatrpava oluke i otežava odvodnju padalinskih voda. Sve to trebalo bi se riješiti stručnim orezivanjem. Kreiranjem tih specifičnih staništa dobit ćemo stvari koje smo izgubili tu u parku. Po meni osobno, iako je projekt za hrvatske prilike dosta neortodoksan i koliko znam prvi je u Hrvatskoj, mislim da je win-win situacija takozvana, jer platane će ostati i planira ih se dugoročno zadržati i planira se također i poboljšati samo stanište oko tih stabala kako bi ona bila čim otpornija na negativne sve utjecaje koje su u gradskom staništu. Stoga će najtrajnije rješenje biti stručna i detaljno projektirana rekonstrukcija gradskog zelenila na toj lokaciji, koja će produžiti životni vijek 200-godišnjih platana. Tvrdnju da godine nisu mjerilo za nove izazove u životu potvrđuje Zlatko Erjavec. Nakon svog 60. rođendana odvažio se sjesti za računalo i napisati svoju prvu knjigu. Na promociji njegova prvijenca, intrigantnog naslova Žene vole pametne muškarce, tražilo se mjesto više. Dokaz je to da ovo novo ime u svijetu književnosti ima sigurnu budućnost. Mnoge neispisane rečenice čučale su u njemu punih 60 godina, a onda su konačno bile i napisane. U svojoj prvoj zbirci humoreski virovitičanin Zlatko Erjavec progovara o običnim, svakodnevnim stvarima. Najčešće teme su odnosi, to je ono što najviše volim, muško-ženski, poslovni, prijateljski odnosi. To je ono gdje nalazim najviše zanimljivosti, recimo, oko sebe i sam sam dio toga. Da, i gluposti koje radimo u tim odnosima i tako. Znači, držanje uvjerenja nekakvih i tako. Pisana vrlo jednostavno, svima razumljivo, u prvom licu, ova zbirka humoreski ostavlja čitatelju da donosi sam zaključke nakon svake pojedine priče, koje su kratke, britke i šaljive. No iza svog prepoznatljivog humora, Ero, kako ga Virovitičani od milja zovu, potiče nas na razmišljanje o fenomenu apsurda. Dosta ljudi koji su već pročitali knjigu su mi prilazili i našli su sebe u tim pričama. A u stvari nisam o nikom posebno pisao, pa ni o sebi, ali ima dijelova koji su istiniti, ali većina je fikcija. Znači, mašta je to. Ovo je jedna posebna knjiga, zbog toga što su te humoreske doista strašno smiješne. Ta knjiga je imala neobičan svoju povijest. Dakle, Zlatko Erjavec nije nikada prije pisao do svog 60. rođendana. I onda su se počele u Virovitici održavati Virovitičko-mističke večeri, koje je pokrenuo Robert Roklicer. I Erjavec se htio sudjelovati i počeo je pisati da bi sudjelovao. Tadašnje umjetničke večeri, a danas Roklicerove večeri, izazvale su salve smijeha nakon prvog čitanja pred publikom. Ostalo je povijest, povijest koja se upravo piše. Knjiga od 214 stranica dostupna svima. Ero je neobičan po tome što njegove humoreske imaju nekoliko obrata. To se ne sreće kod nas, da ima poantu, nego on ima nekoliko poanti kroz cijelu priču i one su doista potpuno nepredvidive. Na promociji knjige u Virovitičkoj knjižnici i čitaonici tražilo se mjesto više. Ne znam, kao i te priče dok sam pisao, kao da su normalne, to je sulude su situacije i to ja ih pišem kao da su normalne, tako i ovo, ne znam šta da vam kažem, ali uzbuđen jesam malo, ali ne mogu reći da sam nervozan. To je tipično baš ono virovitički, to se vrlo rijetko sreće, takav način humora. Uglavnom, veliki uspjeh to što je knjiga objavljena. Što je objavljena knjiga autora koji je navršio 60 godina, to je vrlo rijetko. Jeste li razmišljali o poklonu pod bor onima koje volite? Nedostaje li vam ideja? Naš prijedlog je knjiga. Knjiga s pečatom virovitičkog humora. U iščekivanju novih herinih štiva, duge zimske večeri skratit ćemo u spoznaj vole li žene doista pametne muškarce.
Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja našeg današnjeg druženja. Ponovno smo s vama, naravno, za tjedan dana. U isto vrijeme i na istom mjestu. Do tada lijep pozdrav i sretan vam Božić!